Pozdrav drugari, dobrodošli na kanal Kuhaj peci, moju malu kuhinju. I danas pripremamo jedan vrlo jednostavan recept. Ne ide puno sastojaka, idemo vidjeti šta će nam trebati da napravimo bijele ledene kocke. Brzo za mnom. Eho ovako, sa ove strane imam ono što mi je potrebno za izradu biskvita, s tim da ću koristiti za tu stranu bjelanca. Dakle, treba će nam bjelanca, brašno, šećer u prahu, prstohvat soli, i ovdje imam mlijeko kojim ćemo taj biskvit da zalijemo kad se malo prohladi. Od žumanaca dalje pripremamo kremu za koju će nam još trebati šećer, gustin, mlijeko. I na kraju kad se sve to fino stisne i dobro ohladi, onda ćemo to da pomiješamo sa omekšalim puterom. Ovaj se baš omekšao, jedva sam ga izvadila iz one folije. I na kraju ćemo sve to fino da zamažemo onako kvalitetno, jel kako ja to znam, kobajagi, sa šlagom. Eto, sa šlagom i to ću ga umutiti sa mlijekom. Jaja ćemo prvo da razdvojimo, dakle žumanca i bjelanca. Ovo su domaća jaja, vidite kako je žumance krasno svježa, tako da bit će taj kolač odličan. Dakle, prvo pripremamo biskvit, pa u bjelance dodajemo mljeveni šećer. Sve ćemo dobro da umutimo, nemojte da ga pomiješate sa gustinom, ode kolač u helač. Znači, dobro umutite. Sada ćemo dodati samo mrvicu soli, prstohvat što bi rekli. Nastavimo miješati. Nakon što smo bjelance dobro umutili, sada dodajemo po jednu kašiku brašna i miješamo varjačom ili čime već imate, kuhačom, svejedno, drveno, plastično, gumeno, što god hoćete. Znači polako prebacujte ovako preko varjače. Idemo dalje. Rernu sam uključila da mi se zagrijava lagano. I ovako sve do kraja, znači dok ne potrošite brašno, a dobijete jednu finu ujednačenu smjesu. Tepsiju ću blago nauljiti, a vi ako hoćete možete sa puterom premazati ili margarinom. Dobro namažite i zidove. Polako istresite smjesu i fino je raširite po tepsiji. Znate šta, imate znači dvije varijante pripreme kreme. Možete sve ovo sada da izlijete u mlijeko i da mutite jedno dva dana dok se sve grudvice znači ne razbiju. Ili da fino iskoristite odmah ovaj ovako fino zaprljani mikser, znači pa umutite žumance i dodate malo šećera, jel, onoliko u stvari koliko ide, pa ćemo na kraju dodati malo gustin, pa ćemo mi to sve razrijediti s mlijekom, sve ćete sada vidjeti. Lakše je. Jao, kako se žuti, fantazija. Dakle, dodajem gustin. Sad ću to još malčice da promiješam. Ako je pregusto, dodat ćemo odmah mlijeko. Sad ćemo fino da dodamo dio mlijeka iz šerpe koju smo pripremili. Tako. Ovo ostalo ćemo odmah staviti da provri. Evo, upalila sam. Ovo ćemo sada da promiješamo. Čim mlijeko provri, ovo dodajemo u kremu i kuhamo najobičniju kremu kao da je puding. Evo, mlijeko je provrlo. Sad ćemo fino da dodajemo žumance. Kremu miješamo i kuhamo dok se fino ne zgusne. To je 2, 3, 4 minute maksimalno. Evo ga, i biskvit je gotov. Krema je tu gotova, hladi se, znači promiješajte ovako s vremena na vrijeme. A ja odu sa svojom tehničkom podrškom da popijem jednu kaficu, zaslužili smo. Ohlađen biskvit izbockati čačkalicom i zaliti toplim mlakim mlijekom, ne mora biti vrelo. Evo ovako, da bolje upije i opet ostaviti malo, još jedno 4-5 minuta da se ovo mlijeko malo eto prohladi i onda stavljamo kremu. Kora zalivena, fino popila mlijeka, ovaj fil je hladan, sada je red da umutimo i puter, jel? Kad umutimo puter, dodajemo kremu. Umućenu kremu izlijemo na
koru, biskvit i fino razmažemo, poravnamo. Dolazimo do završnog dijela, kada mutimo šlag. Dakle, ja mutim šlag iz kesice, vi možete i slatko vrhnje omutiti. Nikakav problem, malo samo ovako promiješate da vam se ne digne duman, što bi rekli. E tako, i sad fino dobro čvrsto umutite. Evo i šlaga, ovo mi je najdraži dio kad pravim kolač, znam da sam na kraju. E tako, ovo ćemo sada isto tako fino da poravnamo. Kolač ćemo da ukrasimo po želji. Možete posuti nečim, možete malo i šarati viljuškom, čačkalicom, čim god hoćete. Nadam se da vam se ideja sviđa, da vam je recept jednostavan. Eto, lajkajte, prijavite se na moj kanal koliko to niste, pa se gledamo opet. A ja ću ovo nakon što sve to fino uradim, staviti u frižider da se dobro ohladi.